ponovno, ovog puta smo u posjeti vatrogascima iz Dobrovoljnog vatrogasnog društva Gornji Kneginec. Jesam dobro rekao? Kneginec Gornji, točno. Dobro, i sa nama su članovi društva, tu je predsjednik koji će se predstaviti, tajnik i zamjenik zapovjednika. Zapovjednik, nažalost, nije mogao biti s nama. Pa, kako se samo ime? Vjekoslav Vugrinec. Vjekoslav Vugrinec nije mogao biti s nama, pozdravljamo ga ovim putem i sve ostale članove. A sad mi ćemo sa predsjednikom. Predsjednik, možete se predstaviti? Evo, ja sam Davorin Cvek, predsjednik sam Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kneginec Gornji od 1997. godine. Naše društvo osnovano od 1924. godine, točnije 17. veljače. Već te godine, 24. nabavili smo prvo zaprežnu štrceljku kod koji vuču konji. 33. godine otvoren je vatrogasni dom, gore stari kod crkve. 36. godine nabavljaju već noviju zaprežnu štrceljku. I onda su tih godina je to bilo malo otežano djelovanje, dakle bliži se rat. Tijekom rata se smanjuje djelovanje. Da bi se kasnije opet ponovno okupili i onda ti članovi 77. godine kupuju prvi agregat marke Ziegler 8/8 i nakon toga društvo djeluje do nekih početka 90. godina kad prestaje malo sa radom i 96. godine na nekakvoj ponovnoj pokretačkoj skupštini mi mladi pozivamo rukovodstvo nad radom tog društva i od tog dana se zapravo počne taj razvijanje društva prema gore, organizacija vatrogasne službe, operativna nastava, obučavanje stalno i tako da to je bilo sad danas su dečki osposobljeni za, to će više reći zapovjednike, dakle zamjenik zapovjednika za svakojake vrste intervencija i dosta toga je. Recite nam koliko članova ima DVD? Evo, trenutno imamo 55 članova i 10 članova mladeži. Znači radite i sa mladima? Da, mladima radimo, da, to je preduvjet da bi uopće mogli opstati, da. Najvažnija možda stvar da se radi s mladima. Da ima mladi da žele raditi i da su dobri tako. Vi ste nedavno uselili u nove prostorije. Da. A mi ćemo pokazati ove prostorije, novi vatrogasni dom, kad je izgrađen? Da, vatrogasni centar Kneginec, dakle, izgrađen je u potpunosti sredstvima općine Gornji Kneginec. Sve, nikakve europski fondove, nikako ništa? Ništa iz fondova nije došlo, znači sve su bili novci iz općinskog proračuna. Otvoren je 2021. godine i evo tu sad boravimo, tu smo sad došli do velikih promjena u našem radu jer to je stvarno jedan velebni centar koji je stvarno možemo sad olakšao vam rad i sve. I uvjete imate bolje normalno. A mi idemo vidjeti sa predsjednikom, predsjednik će nas sad odvesti unutra i mi ćemo pogledati kako to izgleda iznutra, a kasnije ćemo se pridružiti sa dečkima iz operative dole u garaže i vozila da vidimo što imaju dole, ali ovo je prvi dio. Doćete nam vi pokazati. Može i tajnik samo isto. A ti čekaj nas u garažu, sprema napred ko puški. Idemo! I sad nalazimo se u ulazu u objekat, znači tu na samom ulazu, tu već vidimo slika. To je od kada je ova? 33. Fotografija iz 33. godine kad je otvoren dakle taj prvi stari vatrogasni dom gore nasuprot crkve Svete Marije Magdalene. Na samom ulazu u upravni dio ovog centra nalaze se dvije zastave. Dakle, povijesna zastava društva koja je bila dodijeljena na proslavi 1957. godine i nova vatrogasna zastava koja je dodijeljena društvu 2004. godine, dakle isto na proslavi. U daljem, dakle, u ovom prostoru nalaze se, dakle, svi naši pehari i nagrade koje smo osvojili tijekom natjecanja od županijskih, općinskih i državnih, koje smo osvojili. U daljem dijelu dole ispod imamo jedan mali prostor gdje se, dakle, nalaze stare vatrogasne kacige
i naša jedna stara vatrogasna šprica, takozvana Savica, koja je još uvijek u ispravnom stanju i dakle tu se čuva taj jedan mali dio povijesti koji smo uspjeli sačuvati. A sada idemo gore na kat. Što se gore nalazi na prvom katu? Dakle, na prvom katu nalazi se ured za, znači, rukovodeći dio, teretana i sanitarni čvor i jedna spavaona koja trenutno služi za okupljanje članova. Ništa, idemo pogledati. Dakle, ovo je ured u kojem dakle, stole, kako bi rekli, predsjednik i zapovjednik društva i tajnik najviše. Znači, jedan tajnik koji nam, dakle, vodi sve papire i vodi oko poslove tih administrativne poslove. U toj našoj prostoriji dakle, nalazi sve ono što je potrebno za vođenje sastanaka, za događaje i tako dalje. I nešto imamo sliku lijepog Svetog Florijana i tako, to smo malo premili kako bi se ugodnije osjećali. Dakle, gdje se vode sastanci upravnog odbora, nadzornog odbora i što se sve to još može, bilo kakvi sastanci vatrogasne zajednice i tako dalje. I nalazimo se sad u... Dakle, ova prostorija spavaone koja je predviđena za neku budućnost kada se će možda to prenamijeniti ovaj centar, možda neki profesionalni dio, a trenutno ga koristimo dakle, za druženje članova naših i opuštanje i zabavu i tako. I gore je drugi kat, vi imate još na drugom katu, što se gore nalazi? Znači, nalazi se prostorija, odnosno sala za sastanke veće, za događaje neke veće i za, naravno, za operativnu nastavu, gdje operativni članovi mogu, dakle, slušati putem platna i predavanje zapovjednika i tako. Pa pogledajmo onda gore. Dakle, ovo je prostorija, dvorana, dakle, koji se vršiti, dakle, sastanci veći i okupljanje članova i naravno najviše kao učionica nas služi za provođenje operativne nastave gdje putem projektora prikazujemo, dakle, gdje zapovjednik ili voditelj nastave prikazuje stvari ovoga situacije koje nam se mogu dogoditi intervencijama, dakle, gdje se provodi operativna nastava, teorijska operativna nastava. Znači, ovo sad nalazimo se, odmah pored sale se nalazi čajna kuhinja, dakle, koja služi za osvježenje članova prilikom održavanja neke događanja u dvorani ili nakon, dakle, izvršenih vatrogasnih intervencija. I tu na vrhu se nalazi fotografija vašeg novog vatrogasnog centra u Knegincu. Tu i piše, to je završeno, znači 2021. Da, 2021. godine kada je, dakle, dobili smo od načelnika općine iz Puna Gorana Kaniški najljepši poklon za Božić ispod Bora kad nam je ručio ključe ovog centra Priljepog. Eto, ništa, ovo je primjer kako lokalna samouprava treba brinuti o svojim vatrogascima, nije svugdje tako, da. Nažalost, ali evo, ovo je jedan odličan primjer i čestitamo vama na ovom prekrasnom vatrogasnom centru, odnosno vatrogasnom domu, a i lokalnoj samoupravi koja je imala razumijevanja i volje i želje i eto, ostvarilo se nešto što će ostati sigurno generacijama iza vas. Da, velik zahvaljujući, dakle, općini Gornji Knez i općinskom načelniku Goranu Kaniški, dakle, koji nas uvijek prate na našem putu i mi pružamo njima pomoć, a oni nama, evo, prate nas financijski, tako da nema problema na našem funkcioniranju. I eto, tu smo mi što se tiče ovoga dijela završili. Predsjedniče, hvala što ste nam ovaj dio vatrogasnog centra predstavili. Mi idemo sad dole kod zamjenika zapovjednika i idemo vidjeti ovaj operativni dio, da vidimo što imate dole. Pa se vidimo na kraju onda. I evo nas sa zamjenikom zapovjednika. Vi ćete nas provesti kroz ovaj crvenu zonu, ovu vatrogasnu operativnu, ali ovdje na ulazu smo zamijetili da je vama odvojen ulaz za operativu i ulaz za ovo što nam je predsjednik do sad predstavio. Tako je. Odvojen nam je ulaz od upravnog dijela pa prema operativnom dijelu. Znači ne može se iz jednog u drugog ući, mora se izaći van da bi se ušlo ovo. Tako je. Ajmo onda vidjeti što imate u ovom operativnom dijelu. Možemo krenuti. Evo, nalazimo se u
spremištu Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kneginec Gornje, gdje se nalazi osobna zaštita oprema svakog operativnog vatrogasca, koja se sastoji od interventnih odjela za strukturne požare te odjela za gašenje šumskih požara. Ormari, ovo je, znači, dovoljno mjesta ima za sve, i za strukturne požare, i za požare otvorenog, i rezervna, vidim rezervne majice, dovoljno mjesta za kacige, dovoljno duboko, dovoljno sve. Gdje ste ove ormare odradili? Evo, to imamo i u općini Gornji Kneginec. Jedna je firma koja se bavi proizvodnjom ormara i kuhinja, pa smo s njom stupili u kontakt da smo izradili takve ormare. Znači, to je po vašem zahtjevu, po vašem, kako ste vi... Po našoj želji da bude tako. Odlično. I vidimo, imaju i ove zastavice gore koje se mogu, odnosno zastore koje se mogu roletice spustiti, a to je za zaštitu od prašine. Zaštitu od prašine, tako je. Odlično rješenje. Ovdje se isto nalazi i stol dojavni, to je tu za zapovjednika, vjerovatno. Tako je, to je mali improvizirani ured zapovjednika poslije intervencija da može ispuniti svoje izvješća koje treba izvršiti. Koliko operativaca ima Dobrovoljno vatrogasno društvo Gornji Kneginec? Dobrovoljno vatrogasno društvo Gornji Kneginec ima 24 operativnih člana. Područje koje pokrivate samo općine Gornji Kneginec ili idete i dalje? Ne, trenutno samo pokrivamo područje općine Gornji Kneginec. I nalazimo se sad u garaži, lijepa velika prostorna garaža, znači nakon oblačenja u ovim prostorijama gdje smo vidjeli gdje je lijepo uredno složena osobna zaštitna oprema, vi dolazite onda ovdje na svoje vozila i prvo vozilo u garaži je? Prvo vozilo u garaži je kombi vozilo marke Volkswagen Caravelle koje je namijenjeno za prijevoz vatrogasaca 2009. godište. Pored kombija nalazi se prikolica. Nešto o toj prikolici, je ona prazna ili ima neka oprema? Tako je, znači imamo vatrogasnu prikolicu koja je opremljena sa opremom za obranu od poplava. Možemo pogledati? Možemo, naravno, izvolite. Evo u prikolici nalazi se motorne pumpe, potopne pumpe, brana i vreće za pijesak. To su ove brane koje se pune sa vodom. Tako je. I koje dužine su? Više, znači one se mogu spajati jedna s drugom i može biti dužina po potrebi. Tako je, znači mogu se spajati, one su dužine 15 metara. I međusobno se spajaju. Tako je. I sad se nalazimo ovdje pored sljedećeg vozila, to je navalno vozilo marke DAF 1300 sa 1500 litara vode i 40 litara pjenila, koje vozilo je opremljeno opremom za gašenje strukturnih požara te požara otvorenog prostora. I to je vaše glavno vozilo za izlaz 1 što se tiče strukturnih požara otvorenog. Tako je. Nemate prateće cisterne uz to? Nemamo. Vozilo, je li to neka donacija ili? Ne, sva vozila koja su kupljena iz općine. I kao što i treba biti, sva vozila su spojena, tu vidimo na ovaj sustav da može se ispušni plinovi odvesti van iz garaže. To je sve rađeno zajedno kad je i dom rađen, jel? Tako je. Znači sve je rađeno kad je dom, znači zadimljavanje ispušnih plinova, strujom te zrakom na vozila. Znači spojene su i zrakom i strujom. Tako je. I ovdje se nalazimo kod sljedećeg vozila, ovo je vozilo za tehničke intervencije. Tako je. Znači nalazimo se kod vozila za malo tehničko vozilo marke Renault Mascot 2005. godište. Možemo ovo vozilo snimiti posebno pošto je vrlo interesantno i može biti primjer kako se jedno malo tehničko vozilo može opremiti i super
pripremiti za takve intervencije. Naravno. Onda u jednoj od sljedećih epizoda ćete imati priliku detaljno vidjeti opis ovog vozila. A mi idemo dalje. Možemo. I u garaži iza samih vozila nalaze se police sa opremom, pa šta sve imamo na tim policama? Pa evo ovdje imamo jednu maskotu vatrogasca, kad djeca na primjer dođu se mogu poslikati kao vatrogasac. Dalje imamo znači rezervne cijevi, neke nove, neke malo starije u slučaju da se koji imamo da se nam pukne, da možemo automatski zamijeniti. Neke imamo, evo ovdje imamo i požarnu simulacijsku požarnu kuću gdje možemo ljudima prezentirati širenje požara u slučaju kad tu se ostavljaju otvorena vrata, kako reagira na primjer na količinu kisika u kući. Evo idemo dalje, možemo dalje. Ovdje imamo odjela za uklanjanje gnijezda stršljena. To znači nije ni blizu onim pčelarskim odjelima, ovo mora biti malo jača odjela. Tako, jača odjela, deblja da ne može stršan ubost. I dalje? Dalje imamo evo vreće za punjenje pijeska u slučaju poplave, pjenila, stavke za reflektore, natjecateljske kacige. Imamo znači i neke rezervne boce. Znači oprema, sve što vam treba, to se nalazi ovdje uredno i složeno u skladištu. Tako je. I nalazimo se ovdje, tu je i mala priručna radionica. Tako je, tu imamo malu priručnu radionicu gdje možemo puniti, imamo kompresor za punjenje boca, te za neke sitne popravke. I nakon svake intervencije potrebno je i čist vratiti u onu garderobu opremu, ne može ići prljava i procedura kreće već ovdje iz same garaže. Znači nema ulaska, ovaj dio gdje je čisto dok se ovdje ne odradi što. Tako je, znači ovdje imamo, znači kad dolazimo prije ulaska u samu garderobu, znači svaki operativni član poslije intervencije ima znači priručna sredstva da se može oprati u grubo odijelo, da se može odijelo iscijediti, te nabiksat i oprat čizme. A nakon toga, ako su odijela bolje prljava, imamo i praovnu gdje se odijela peru. A tu se nalaze i perlice rublja. Tako je, evo ovdje se nalazi perlica rublja i sušilica rublja, znači kad imamo teže intervencije da su odijela bolje prljava, nakon toga prije nego idu u ormare, idu na čišćenje, sušenje i opet na svoje mjesto. I evo što se tiče ovog dijela i ove emisije, mi smo došli do samog kraja. Dragi gledatelji, imali ste priliku vidjeti prekrasan jedan vatrogasni dom, ovdje izvrsni domaćini koji su nas ugostili. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zahvaljujem se predsjedniku na domaćinstvu, isto tako i zamjeniku zapovjednika. Mi ćemo se imati još prilike družiti jer ćemo snimiti još, obećali smo vam snimiti onaj video sa onim tehničkim vozilom koje smo preskočili. Pretplatite se na naš kanal, lajkajte, šerajte. Tu smo na raspolaganju ako želite da dođemo snimiti i vaš vatrogasni dom, vaše dobrovoljno vatrogasno društvo, vaše neko novo nabavljeno vozilo ili interesantno neko povijesno vozilo, mi ćemo doći i snimiti. Predsjedniče, hvala puno, imate nešto još reći za kraj? Evo za kraj, zahvaljujemo se YouTube kanalu Croatia Firefighters i pozdravljam sve svoje članove DVD Kninec Gornji i nadam se da će ova emisija dakle, biti za sve naraštaje da će se moći prosjediti ovog dana. Eto, to i je cilj ovoga kanala, da ostane zabilježeno, da naši koji dolaze iza nas, da mogu vidjeti kako je to bilo nekad. Nadamo se da će taj YouTube kanal Balen TV video držati još nekih 30-40 godina. Ako ne, mi sve videa imamo arhivirano na hard disku, tako da bude li nekakav drugi kanal, mi ćemo tamo se prebaciti, sve to prebaciti tamo. Dragi gledatelji, toliko iz Gornjeg Kneginca, do sljedeće video.